Pa nisu me iznenadili vladajući jer su znali da Turudić mora doći s obzirom da je krenula inicijativa u Saboru da se prikupljaju potpisi, dakle, za izvješće koje je u dnevnom redu, tako da bi Turudić, ako bi se prikupio 31 potpisa, prikupit će se morao svakako doći, tako da je njima bolje poslati tu poruku, nismo mi protiv toga da se to istraži, da Turudić dođe, ali žele to što prije riješiti, sazvali su sjednicu za sutra. Ja dok sam bio predsjednik antikorupcijskog vijeća, niti jedna sjednica se nije sazivala, dakle, u roku manjem od 7 dana sam davao određeno vrijeme, dakle, da se pripremi, a trebalo bi se i dogovoriti s glavnim državnim odvjetnikom, odnosno odvjetnicom, koja je izbjegavala antikorupcijsko vijeće, dakle, mi smo trebali mjesecima slati kad je njoj pogodan termin, uvijek bi imala nekakve obaveze, vidimo kad HDZ odluči sazvati sjednicu, ja sam uvjeren da će sutra Turudić doći sad. Ili Turudić nema previše posla, ili HDZ-ovci znaju i već su sve dogovorili vezano za ovu sutrašnju tematsku sjednicu. Tako da ja mislim da je prije ovo drugo. A kako termin komentirate? Pogodili ste utorak, HDZ hoće već sutra. Zašto? Pa rekao sam, dakle, žele što prije riješiti ovu temu, jer ih svakako čeka Turudić na plenarnoj sjednici, mora doći i tada će morati doći ponovno na Odbor za pravosuđe, jer će na Odboru za pravosuđe biti izvješće koje će se raspraviti, onda prvo na Odbor za pravosuđe, pa onda ide na plenarnu sjednicu. Tako da su željeli sad ovo riješiti.